U ovo novo doba nadam se da ste dobro i da ste sigurni. Obzirom na mjere ne preostaje nam ništa drugo nego raditi individualno. Moje ime je Saša Kanazir, nogometni sam trener s UEFA licencom s 10-godišnjim iskustvom rada s djecom, momčadski i individualno. Dakle, zadatak je sljedeći. Ovih 10 vježbi koje smo napravili prošli put, koje smo zapamtili od prošlog puta, sad ćemo povezati s loptom. Zadatak za igrača je da unutarnjim dijelom stopala gurne loptu pored ljestvi. Jednako tako će se događati da igrači ne mogu procijeniti koliko jako treba gurnuti loptu, pa im bježi lopta predaleko ili prekratko. Znači ovo je ujedno u jednu ruku i razvoj kinestetičkog osjećaja za loptu i kao da vježbamo golf. Dakle, udaramo loptu sa strane sa ciljem da se završi otprilike na kraju ljestvi. Nakon što prođe ljestve, uzima loptu i u šprintu je vođenje između kapica, unutarnja, vanjska, desna, lijeva. Kao i uvijek, kod promjene pravca spusti se u koljenima, što brže je cilj proći između kapica. Svaki od vas, dečki, će pokazivati po jednu vježbu. Nemojte ponavljati jedan za drugim vježbe. Što se tiče svi ostali, ako niste pogledali, pogledajte sa prethodnog videa rad na koordinacijskim ljestvama. Može. Nastavi samo, sve ok. Po dvije noge. Ispravi se malo, tako. Ruke rade i desna radi. Šibaj, šprint što brže. Bravo. Bočni. Bravo, stisni samo ruke, bravo, izvrsno, ubrzaj, vratit ćeš se po loptu, odradi ljestve do kraja, što brže i onda se vraćaj po loptu. Može. Ponovno trebamo voditi računa koliko nam je rad, a koliko će nam biti omjer. Najjednostavniji način je da stavimo 5 igrača na koordinacijske ljestve. Može. Još probaj ubrzati. Ovo nam je ujedno vrlo slična vježba koju imamo kod bekovskog plesa. Što ćemo moći brže raditi tu izmjenu, brže ćemo biti u promjeni i bit će teže za proći igrača. Još brže, suprotna ruka, suprotna noga i što brže spusti se u koljenima. Bravo, odlično. Školicu nismo napravili, nastavi sa školicom. Bravo. Ulaz u desno izlaz ili s druge strane ulaz u lijevo izlaz. Naravno, cilj je ubrzati, laktove guraju nazad, pazi da nisi previše, malo se samo ispravi, malo. Ruke ne rade dovoljno, jače ruke i šibaj. Bravo. Izvrsno. Ok, i zadnje ćemo napraviti dijagonalni skip ako ga nismo napravili sa izlaskom s obje noge van. Ramena, tako je, okreći, ruke rade, laktove unazad. I super, odlično. Ako vam se svidio video, nemojte ga zaboraviti lajkati. Svakako ostavite svoj komentar što mislite o videu ili prijedlog tema koje biste željeli vidjeti u budućim treninzima. Također, nemojte se zaboraviti pretplatiti na kanal kako biste dobili obavijest kada je novi video na mreži.